Evo, drago mi je da smo održali još jednu sjednicu predsjedništva i svih naših klubova i u Hrvatskom saboru, Europskom parlamentu, raspravili aktualne teme. Prvo da vas izvijestim o ovim formalnim odlukama. Dakle, umjesto Branka Bačića, predsjednik kluba HDZ-a bit će Željko Reiner, potpredsjednik Hrvatskog sabora, akademik s velikim iskustvom, bivši ministar, bivši predsjednik sabora, potpredsjednik sabora i čovjek sa izuzetno velikim političkim iskustvom koji će, siguran sam, na najbolji mogući način obavljati važnu dužnost funkcioniranja kluba, komunikacije s našim koalicijskim partnerima, naravno i sa predstavnicima oporbenih stranaka, vodstvom stranke, vladom i s medijima. Što se tiče zamjena za zastupnike, odnosno zastupnice, situacija je sljedeća. Umjesto Branka Bačića u 10. izbornoj jedinici zastupnica će ponovno postati gospođa Danica Baričević, koja je ranije bila u Hrvatskom saboru, dok se u sabor nije vratio zastupnik Andro Krstulović Opara. Ministrica Tramišak se vraća u sabor. Po logici stvari, za zastupnik koji je bio na njenom mjestu, jer ona ima izvorni mandat, to je gospodin Goran Ivanović, bi onda izašao iz sabora, ali smo dogovorili da gradonačelnik Osijeka Ivan Radić prepusti svoj mandat gospodinu Goranu Ivanoviću. Dakle, Radić ostaje okupiran velikim i važnim poslom gradonačelnika Osijeka, a iz 4. izborne jedinice Osječko-baranjske županije u saboru ostaje gospodin Goran Ivanović uz zastupnicu Tramišak. Što se tiče ostalih tema, raspravili smo i današnje rasprave na Odboru za graditeljstvo, gospodarstvo, regionalni razvoj, fondove Europske unije. Dobili su potpore, dakle, i novi potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva Branko Bačić i novi ministar regionalnog razvoja fondova Europske unije gospodin Erlić. Očekujemo od njih da već od sutra, to će biti između aktualnog prijepodneva i ovog izvješća koje obično imam na početku sjednice, ovaj put o godišnjem izvješću sastanaka Europskog vijeća, sabor da povjerenje novim članovima vlade.